Hana Hadži Avdegić uživa na skijanju poznato u francuskom skijalištu, a svoje fanove je počastila golišavim videom. Naime, influencerica je objavila snimku na kojoj šeta po snijegu u donjem vešu i halterima. Od hladnoće se zaštitila toplim čizmama, kapom i dugim kaputom. Očekivano njena objava naišla je na podijeljene reakcije. Druge znaš osuđivati, pogledaj sad sebe. Licemjerstvo ti je na vrhu, napisala jedna pratiteljica. Jedi govna, odgovorila joj je Hana kratko i dodala emotikon srca, dok su ostali pratitelji hvalili njen video. Zakucala i prekucala pored toga što je prešla sve planine Italije i Francuske na skijama. Ova gospođetina luđa od mene. Pa kako drugačije? To pisa lagano. Život je jedan, svaka čast, uživaj, mačku, i da, goriš, nizali su se komplimenti. Inače, Hana je velika ljubiteljica skijanja kojem ju je naučio njen otac. Ako si rođen u Sarajevu, prirodno je bilo da moraš naučiti skijati, pa sam tako ja uz mog supermena Seju s nepune 4 godine otišla na vrh Bjelašnice, jer nikakav instruktor ne može bolje naučiti kćeru Mijeću, kraljice snježni sport od njezinog tate. Sjećam se da sam stajala na svojim malim skijama između njegovih i tako smo se uz pomoć pluga spuštali sve do dna, gdje su nas čekali sendviči i topli čaj. Mnogi su nevjerici gledali čovjeka kako s ledenih padina divlje Bjelašnice djevojčicu uči prebacivanju težine i držanju štapova. Jer to se uči na ravnome, nikako na najvišem vrhu planine, napisala je Hana između ostalog nakon očeve smrti 2017. godine.